Pozdrav, ovdje je Spektrum Matija i danas pred nama imamo ovaj predivni sivi Volkswagen T-Roc u dizajn paketu opreme. Kao što vidite, auto je super očuvan, nemamo nikakvih većih oštećenja, niti tragova udubina. Pardon, imamo ovdje samo evo ovo jedno. To bi ukratko bilo to. Auto smo isto tako prošli s uređen za mjerenje debljine laka, te utvrdili da je sve u tvorničkom laku. Sad ću vam demonstrirati kako to izgleda u praksi. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Unutra nam se nalazi 1.0 benzinski motor sa snagom od 85 kW. Od opreme izvana istaknuo bi vam ove prednje parking senzore. Imamo ove lijepe alu felge. Gore imamo krovne nosače i stražnja tonirana stakla. Imamo LED stražnja svjetla i stražnji parking senzora. Auto je isto tako dosta prostoran, što možete i zamisliti jednog malog SUV-a. A sad ću vam pokazati prtljažnju da vidite koliko prostora ima. Ovdje još ispod imamo dodatni prostor i nalazi nam se kit za krpanje guma. Naravno, stražnja klupa je preklopna, evo sad ću vam demonstrirati. Imamo ovdje isto tako i naslon za ruke. Pustimo. Dobijemo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Auto za sve 2018. godište ima jako malo kilometara, kao što vidite ima 62.283 km prijeđenih. Auto smo isto tako prošli s uređen za dijagnostiku, te utvrdili da je sve uredno, sve čisto, znači nemamo nikakvih grešaka. Ovdje od opreme bih vam napomenuo da imamo hands-free i kao što vidite na touch je ovaj ekrančić. Dolje imamo dvoznosku automatsku klimu, imamo dodatni USB priključak, imamo adaptivni tempomat, isto tako i automatsko paljenje svjetla. Svi prozori su na struje, isto tako i vanjska ogledala, koja su isto tako i grijana. Unutrašnje ogledalo je automatski zatamnjujuće. Auto će danas biti oglašen na našoj Neostar platformi, gdje ga možete vidjeti i dogovoriti se za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao neoinspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!